Dani pomorstva i unutarnje plovidbe koje Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture tradicionalno organizira povodom blagdana Svetog Nikole, zaštitnika pomoraca i brodara, započeli su jučer u Puli održavanjem svečane akademije na kojoj je bila i naša TV ekipa. U okviru svečane akademije su tradicionalno dodijeljena priznanja osobama i institucijama koje su dale poseban doprinos u razvoju pomorstva i unutarnje plovidbe u Republici Hrvatskoj. Svečanu akademiju otvorio je potpredsjednik vlade i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, čestitavši pomorcima njihov dan i blagdan Svetog Nikole. On se ovom prigodom osvrnuo na važnost pomoraca i njihovoga rada, te njihov doprinos prepoznatljivosti Hrvatske kao pomorske zemlje, a potom je komentirao investicije koje su u tijeku. Govorit ćemo i o investicijama kojih ima jako puno danas u obnovi i riva i lukobrana i u gradnji malih luka. Mi negdje ulažemo više od 300 milijuna eura danas u te investicije. Mislim da je to dobro, takvih investicija ima i u Istri. Budući da smo na kraju ove financijske perspektive, otvaramo novu omotnicu. Prilika je da evo damo malo i lučkim upravama i određene putokaze i smjernice kako bi taj investicijski ciklus išao dalje. Među 8 dobitnika priznanja bio je i ACI DD, koji je priznanje dobio za doprinos razvitku pomorskog gospodarstva i nautike. Kao regionalni predvodnik u nautičkom turizmu, ACI je ove godine proslavio velikih 40 godina od osnutka, a tijekom 4 desetljeća djelovanja Hrvatsku je pozicionirao u svjetski vrh nautike, uvelike doprinoseći ukupnim turističkim rezultatima i nacionalnoj konkurentnosti Republike Hrvatske. Priznanje je preuzeo predsjednik uprave ACI-a Kristijan Pavić. Drago nam je da je prepoznat trud i rad u nautičkom sektoru, da smo doprinijeli da hrvatska nautička destinacija bude prepoznata u cijelom Mediteranu. Prije svega razvoj dalje infrastrukture, ono što nam je primarna stvar, a što je na dobrom putu da se riješi, to je pitanje produženja koncesije koji je osnovni preduvjet da krenemo u novi investicijski ciklus gdje ćemo podignuti cijeli sustav na jedan novi nivo. Priznanje za traganje i spašavanje na moru dodijeljeno je službenicima lučke ispostave Rab, Kristijanu Grce i Branku Španjol Pandelu. Priznanje je u ime posade brodice preuzeo riječki lučki kapetan Darko Glažar. Naša ispostava iz Raba, koja pripada dakako lučkoj kapetaniji Rijeka, je dobila nagradu za spašavanje na moru. To se dogodilo u siječnju ove godine, kada je po orkanskoj buri prevezla pacijenticu, dakako neću govoriti o dijagnozi, kada je sve bilo zatvoreno i onda je to bila jedna akcija gdje su sudjelovale 3 županije, dakle Primorsko-goranska, to je lučka kapetanija Rijeka, Ličko-senjska sa hitnom pomoći i normalno Zadarska županija jer je bilo odredište u Zadarskoj bolnici i normalno policija i zatvoreni most na Paškom mostu dozvolila da se prođe i tako se žena spasila. Dani pomorstva i unutarnje plovidbe nastavljeni su danas središnjom konferencijom o pomorstvu i unutarnjoj plovidbi koju je otvorio potpredsjednik vlade i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković.